Znači, ne vidim ništa. Sa dugim još gore. Ajde ova kratka iole nešto, ali ne vidim, znači, ništa. Mislim da ću ovdje da stanem, da sačekam malo dana. 6 i nešto je, tako da ovaj, ne vrijedi, zaista ne vrijedi sleti s ceste, napraviti glupost. Znači, bolje stati. Malo danske svjetlosti bit će bolje. Ništa, pozdravim.